Pa ući će vojne vještine, znači postoji kada krenete u proces obuke, postoji nešto što se zove rukovanje, baratanje sa ubojitim sredstvima. Da li je to automatska puška, da li je to snajper, da li je to minobacač, da li je nešto drugo. Nakon toga postoji naravno i jedan dio koji se odnosi na znanje, općenito, vojna taktika i primjenjivanje vojne taktike u određenim situacijama, da li je to obrana, da li je to nekakav napad, da li je to nešto treće. I postoji po meni treći, također vrlo bitni dio toga, to je fizička pripremljenost te osobe. 3 mjeseca je dovoljno da se fizički pripremite iz jednog stanja potpune fizičke nepripremljenosti i potpunog neimanja navike bavljenja sportom. Možete u 3 mjeseca promijeniti potpuno vašu fizičku kondiciju, vaše fizičko stanje. Za 3 mjeseca možete postati od nekoga ko ne može pretrčati 50 metara, možete odraditi jedan ozbiljan marš od 30 km sa opremom, možete odraditi jedno trčanje od 3200 metara, što je nekakva razina koju bi svi trebali moći napraviti, itd. Evo, otprilike to.